Zamjenik predsjednika Ivan Anušić, grupa Osječko-baranjske županije, isto kao i Oleg Butković. Također, želim se prije svega vama zahvaliti na dolasku, ali isto tako zahvaliti se na snažnoj pobjedi Hrvatske demokratske zajednice u prvom krugu, 28.000 glasova za Damira Dekanića i više od 2.700 glasova ovdje u Vukovaru za Nikola Mažara. Smo stvorili strašnu jednu situaciju da pokažemo prije svega onima koji su nas blatili cijelo ovo vrijeme da Hrvatska demokratska zajednica je nešto loše, da Hrvatska demokratska zajednica je nešto što je loše za ovo društvo, a Hrvatska demokratska zajednica je ta koja na čelu s Andrejom Plenkovićem radi se ove godine rješavanju svih brojnih problema koje su snašle Hrvatsku. Način, ja sam siguran da ćemo realizirati projekte, to su projekti koji su uistinu nalaze u strateškim dokumentima, koji su bitni za nas, za razliku od našeg protukandidata koji uvijek se vadi na nekakvu priču o nekakvim mitskim bićima, mitskim stvorenjima, u mitskim situacijama, po šumama, a u biti je mitsko samo jedno, a to je da njegov program i njegove projekte još nitko nije vidio i sve što uspio u cijeloj kampanji je blatiti Hrvatsku demokratsku zajednicu do koje je do nedavno bio član i trčko da svima nama ne bili ovdje dobio nekakvu podršku. Se predsjedniče još jednom zahvaljujem na ovoj podršci. Ja sam siguran da ćemo u drugom krugu Hrvatska demokratska zajednica osvojiti i ovaj dio općina i gradova koji trebamo i da ćemo biti i dalje snažni kao što su bili svih ovih godina. Hvala vam. Rezultati prvoga kruga u gradu Vukovaru su potvrdili ono što sam govorio, a to je da većina građana grada Vukovara nije dala povjerenje trenutnom gradonačelniku Ivanu Penavi. Druga stvar, Ivan Penava je izgubio većinu u gradskom vijeću, dakle više nemaju većinu. S druge strane, Hrvatska demokratska zajednica je uz Željka Savu jedina povećala broj svojih vijećnika i to pokazuje kakav smo rezultat ostvarili. Pozdravljam, evo veliko je zadovoljstvo biti još jednom u Vukovaru. Ovdje danas zajedno sa najužim vodstvom Hrvatske demokratske zajednice. Ovdje su došli i glavni tajnik Kruno Katičić sa mnom i potpredsjednici Ivan Anušić i Oleg Butković. Ovdje je naravno i predsjednik Vukovarsko-srijemskog HDZ-a Mario Banožić, naš ministar obrane. Da prije svega izrazimo zadovoljstvo i čestitke našim kandidatkinjama i kandidatima koji su dobili povjerenje već u prvom krugu. U ime svih nas u vodstvu stranke, uvjeren sam i svih vas Vukovarki i Vukovaraca, želim danas posebno zahvaliti našem dosadašnjem županu Boži Galiću na svemu što je učinio za Vukovarsku srijemsku županiju. Sada je bitno da njegov rad nastavi naš budući župan Damir Dekanić. Kao što vidite, tim Hrvatske demokratske zajednice je vrlo snažan, vrlo kvalitetan, ima sjajne ljude, sjajne kandidate i što je najvažnije, vrlo kvalitetan program. Taj program stavlja u fokus Vukovarsko-srijemsku županiju, taj program stavlja u fokus grad Vukovar, na isti način kako smo to radili ovih naših prvih 5 godina mandata naše vlade, a to je u suradnji i u partnerstvu sa svim slavonskim županijama u kojima je dominantna i najodgovornija politička snaga Hrvatska demokratska zajednica. Da bismo mogli nastaviti taj put,
Važno je da iduću nedjelju izađemo na izbore, da damo povjerenje i Damiru Dekaniću, i Nikoli Mažaru, i Renati Banožić, i Davoru Miličeviću i našim kandidatima za preostale utakmice u drugom krugu u različitim općinama ove županije. U županiji ugovoreno 3,5 milijarde kuna iz europskih fondova. 3,5 milijarde kuna za razvoj Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije. A kada vidimo da smo u najvećoj krizi koju je svijet vidio u proteklih 100 godina, to je ova kriza COVID-19, političkom voljom naše vlade da je osigurano sredstava više od 200 milijuna kuna za plaće više od 17 tisuća radnika u ovoj županiji, onda znamo da je vlada HDZ-a u suradnji sa županijom, sa gradovima, stala uz radnike, stala uz poslodavce i da je održala zaposlenost u krizi bez presedana. Sjediti u Vukovaru, Ivana Penavu i Domovinski pokret, na koji način ćete dati potporu? Kao što znate, najvažnije je dobiti jedan glas više u drugom krugu. To je ključna strategija, ali ono što je najvažnije, Hrvatska demokratska zajednica je najsnažnija, najodgovornija politička stranka za upravljanje i na razini vlade Republike Hrvatske, ali isto tako i na razini županija i gradova. Kratko sam sada pročitao, ja mislim da je on prvo izgubio direktno sučeljavanje utakmice sa Marijom Banožićem. Koliko čujem, nije bio baš nešto osobito aktivan kao zamjenik župana, ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji mora on još puno utakmica odigrati. On ima izuzetno veliku podršku građana, ovdje HDZ ima veliki potencijal u krugu. Ja mislim da je Nikola dao jako dobru analizu, mislim da je aktualni, ja vjerujem uskoro i bivši gradonačelnik dosegnuo svoj maksimum, a da svi oni koji žele promjenu, a ovdje očito ogromno promjenu, da će u drugom krugu biti glas koji će preuzeti Vukovar i upravljati njime na prije svega najbolje znaju građanke i građani grada Vukovara koji ovdje žive. Nažalost, to jako dobro znaju mladi koji su morali otići iz grada Vukovara. Imali smo jednu situaciju da sam ja kao državni tajnik se trudio obnoviti, sagraditi i stvoriti stambeni fond u gradu Vukovaru kako bi upravo doveli mlade ljude. To smo uspjeli. Evo ovdje je doktorica Vesna Bosanac koju pozdravljam. Gdje smo samo za medicinsku struku u dvije godine preko 40 kadrovskih stanova napravili u gradu Vukovaru i gdje su došli mladi ljudi da rade u domovima zdravlja, da rade u općoj bolnici Vukovar i ostali živjeti u Vukovaru. A s druge strane, primjer možemo uzeti samo zadnji kada je bilo vezano za otvaranje vodotornja, gdje su se na natječaj za turističke vodiče zapošljavali oni koji ne znaju strani jezik. Oni koji su imali poznanje stranog jezika nisu dobili posao i tako dalje i tako dalje. Bog, želim. Bog, bog. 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 B